Poštovani gledatelji, dobra vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Pred Ministarstvom branitelja umalo se dogodila nova tragedija, pokušaj samospaljivanja. Do kada će u stvari trajati prosvjedi hrvatskih branitelja? Hoće li resorni ministar na kraju ipak dati ostavku ili neće? Jer premijer, kao što smo ostalom čuli i večeras u poslanici, čvrsto stoji iza njega. Jesu li branitelji vojno krilo HDZ-a, kako tvrdi potpredsjednik Sabora Nenad Stazić? To su samo neka od pitanja na koje odgovore tražimo u večerašnjem otvorenom, u kojem gostuju Đuro Glogoški, Predrag Matić, Zvonko Milas i Franko Vidović. Dobro večer. A uvodnu reportažu pripremio je Zoran Pehar. Deveti dan. Branitelji i dalje ustrajni u svojim zahtjevima. Spremni smo na razgovor, ali nakon smjene ministra, zamjenice i pomoćnika ovdje u Ministarstvu hrvatskih branitelja. Ipak su pristali na razgovor u četvrtak i to s predsjednikom Sabora koji ih je pozvao prošli tjedan. Najteži hrvatski ratni vojni invalidi u kolicima na štačkama bez ruku i nogu, s obzirom da je njima lakše doći do Hrvatskog sabora, krenut će pješice iz Savske do Hrvatskog sabora. Vlade sigurno neće. Već je pismo premijera Milanovića s današnjeg okruglog stola izazvalo burne reakcije. Ministar branitelja Predrag Matić uživa moje povjerenje. Premijer je poslije podne dobio potrebu i obratiti se javnosti. Ističe, prava branitelja se ne umanjuju, a ministar ima njegovu potporu. Premda ne sumnjam u iskrenost većine branitelja koji prosvjeduju, pozivam ih da se vrate svojim obiteljima i ne ugrožavaju dodatno svoje zdravlje. Ponavljam kako je moja vlada otvorena za razgovor o svim pitanjima i problemima s kojima su suočeni, ali ne na ulici, nego u institucijama države za koju su se borili i mnogi poginuli. Ne pristati na ultimativne zahtjeve za smjenu ministra branitelja Predraga Matića i njegovih najbližih suradnika. Reakcija branitelja očekivana. To je sramota što se radi hrvatskim ratnim vojnim invalidima, ne samo hrvatskim ratnim vojnim invalidima, nego svima u našoj Republici Hrvatskoj. Savska 66 postala i popularno mjesto za predsjedničke kandidate. Na relaciji Grabar-Kitarović-Josipović jednake iskre kao između HDZ-a i SDP-a. Znači oni su jedna politička grupacija. Ja bih rekao da su oni Sinn Féin. Vojno krilo HDZ-a i to ne skrivaju. Te priče kako su branitelji ispolitizirani, kako branitelji navodno podržavaju HDZ i tako dalje, najbolje demantiraju ove strahote koje se tamo događaju. Postoje očigledne personalna povezanost, iako evo, to se nastoji na neki način prikazati kao nadstranačka organizacija. Prepoznajemo naravno i neke ljude koje smo viđali u Vukovaru u organizaciji, i mislim da ima određene veze. Kolika je ona, ja to ne kanim niti moje da istražujem, u ostalom zašto bismo istraživali. Legitimno je ako i HDZ stoji iza toga, to je legitimno. Ružno je govoriti o tome da se tim ljudima manipulira, jer niko ne bi sjedio i po cijele noći provodio u šatoru na toj hladnoći i sjedio tamo danima, pogotovo ti 100% invalidi, da oni ne osjećaju potrebu da budu tamo i da se izbore za svoja prava, za poštovanje i za pravednost. Treći kandidat zaziva ostavke. Ja ih pozivam jednoga i drugoga. Sa moralnog aspekta, sa aspekta čuvanja života, poglavito branitelja, da Matić sam odstupi, a Milanović da inicijativu da se raspišu izbor, jer više ne može čekati. Ne može se i ne smije čekati da hrvatski branitelji dižu ruku na sebe. Jedan je to sinoć pokušao, i to kerozinom. Dečki su skočili, uzeli vas aparat za gašenje, ugasili ga. Viknuo je, ne dajte Hrvatsku, držite se. Puno branitelja nije izdržalo sve teškoće koje su ih dočekale nakon Domovinskog rata. Hrvatski branitelji se svakodnevno susreću s ovim. U prošloj godini službeni podaci su samo umrlo je 2640 branitelja. Toga je ogromno. Suicida. Braniteljski prosvjedi ulaze u 10. noć. Ostaje samo nada da neće uzeti još koju želju. Kao i uvijek komentirati možete na stranici HRT Vijesti. Pitanja gostima u studiju postavljati na SMS 611660. Dakle, prvo riječ otvoreno, a onda svoj kratki SMS po mogućnosti potpisan. Dio tih komentara i pitanja objavljamo na samom kraju, dakle u završnom dijelu emisije. Gospodine Glogoški, prije tjedan dana smo razgovarali u ovom studiju. Povod tada je bila tragedija, smrt braniteljice Nevenke Topalušić. Sada
skoro nova tragedija, pokušaj samospaljivanja pred ministarstvom, poput Jana Palaha, kao da smo u pragu 69. Kad će ovo završiti? Postaje sve opasnije. Da, nažalost, postaje sve opasnije. Mi smo danas zamolili hrvatske branitelje da ne dižu ruku na sebe. Završit će onog trenutka kada ministar Matić, zamjenica ministra Vesna Nađ i pomoćnik ministra Bojan Glavašević budu smijenjeni. Tada smo spremni za stol i razgovarati o ustavnom zakonima hrvatskih branitelja. Dobro, dakle, tražite kontinuiranu ostavku ministra, njegova pomoćnika i njegove zamjenice. Uzmimo ajde hipotetsku situaciju. Čuli smo premijer večeras rekao nema smjena, nećemo na ulici na taj način razgovarati. Predrag Matić ostaje ministar. Da ga i smijeni hipotetski, da stavi nekog drugog. Pa zar bi vam taj odgovarao nekog bi Zoran Milanović odobro da naslijedi Predraga Matića? To je sad onaj dio priče kad kaže da smo ispolitizirani. Činjenica je da nismo. Mi smo rekli da trebamo ministra hrvatskih branitelja, a ne ministra Vlade Republike Hrvatske. Što to znači da bi vi onda imenovali branitelja? Ne, mi smo rekli nama treba ministar hrvatskih branitelja, znači predsjednik Vlade Milanović može imenovati ministra hrvatskih branitelja, a ne da on ministar hrvatskih branitelja kaže da on prije svega ministar Vlade, a tek onda ministar hrvatskih branitelja. Dobro, ajmo sad pojasniti što to konkretno znači. Dakle, ako hipotetski dođe do smjene, vi tada ne prihvaćate onog koji je eventualno imenovan ili prihvaćate? Ili mi što prihvaćamo znači? Onoga koji je imenovan, idemo razgovarati o ustavnom zakonu prema hrvatskih branitelja. Dobro, dakle tražite ustavni zakon, tražite smjenu ministra branitelja. Gospodine Matić, evo već desetak dana branitelji u kolicima, tisuće branitelja prosvjeduju pred ministarstvom, traže vašu ostavku. Pa zar niste došli u napas, dići ruke od svega, dati ostavku, maknuti se? Kada, to je najmanji problem, ali kada bi dao ostavku, onda bi sam sebi pljunio u tanjur i rekao što si radio ove tri godine. Dakle, svi oni znaju da sam ja također hrvatski branitelj, da sam bivši logoraš, da sam vukovarski branitelj. I neću biti ministar vijeke vjekova. Dakle, šta sam ja poslan da činim nešto u štetu hrvatskih branitelja, pa sutra ću ja također onda dijeliti njihovu sudbinu. Dakle, naprotiv, radim sve najbolje što mogu i što znam i vrlo sam ponosan na ono što sam učinio. Mogu iznijeti dakle, sve podatke što je učinjeno za vrijeme moga mandata, sve izmjene i dopune zakona koje su rađene su u korist hrvatskih branitelja, svaka ta izmjena i košta. I ono što sam ponosan i što moram reći i hoću reći ovdje pred hrvatskom javnošću, bilo koji ministar drugi iz drugog resora, da je radio ovakve zakone i ovakve izmjene kao što sam ja radio, imao bi velikih problema i sa premijerom i sa ministrom financija. Jedino ja to imam tu neku privilegiju, prešutnu privilegiju. Dakle, sve što sam učinio, svaka izmjena i dopuna zakona je bila na neki način malo košta, uvijek malo košta. Meni se to gledalo kroz prste za razliku od drugih ministara. Znači, nije bilo smanjivanje prava branitelja? Ne. Dakle, osim što je rečeno, smanjivanje je bilo u smanjivanje mirovine, onih koji su iznose preko 5000 kuna, a pri tome su zaštićeni 100% invalidi prve i druge skupine i djeca poginulih hrvatskih branitelja. To je sve što je smanjeno od prava hrvatskih branitelja. Evo vidite, to je onaj dio priče koju ministar kaže. Nije imao problema u vladi, nije imao problema sa ministrom financija kod izmjene dopune zakona, ali ima problema sa hrvatskim braniteljima. Nije li to čudno? Mm-hmm. Ali bilo smanjivanje prava branitelja? Je, bilo je. Evo ja imam ovdje, donosam i rješenja i sve. Meni nije jasno ni ministar više, niti predsjednik vlade da tvrde da nije bilo smanjenja prava. Što je konkretno smanjeno? Evo, konkretno ću reći vezano za 100% invalide. Ministre, odgovorite mi sa Danijele. Da li naš član udruge Ivica Vujica ima pravo na njegovatelja? Jako je teško što je već poznato. To je, rekao odgovorite bi, molim vas sad da ili ne. Dakle, rekao bi kao što je već poznato ovdje na televiziji se više puta čulo, to je teško pitanje. Ne može se odgovoriti sa da ili ne. Radi se o problemu s pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane 100% invalidima prve skupine, koji su zbog jednog malog pitanja, ako dopustite, mogu i objasniti što se dogodilo prije nekoliko godina, podignuto je oko 200 tužbi. Hrvatska vlada je pod prijetnjom ovrhe isplatila do sada 38 milijuna kuna nepripadajućih sredstava, ali smo to morali. Morali smo to spriječiti, pronašli smo zakonski način da to spriječimo i spriječili smo. Novih tužbi nema. Međutim, u toj cijeloj priči, nažalost, oštećeni su invalidi 100% prve skupine Hrvatskog vijeća obrane i radimo na tome da se to popravi, da se ispravi. I oni nemaju stvari prava ni na ortopedska pomagala. Dakle, pripadnici HVO koji nemaju ruke, noge, ne mogu dobiti ortopedsko pomagala. Da, nažalost, u trenutnoj situaciji dobivaju mirovine i invalidnine, ali sve ova ostala druga prava su im uskraćena zato što moraju podnijeti zahtjev, a taj zahtjev zahtjeva uz
uz to da se donese i potvrda o pripadnosti Hrvatskoj vojsci, Hrvatskim oružanim snagama, što oni ne mogu donijeti. I mi radimo jednu zakonsku izmjenu upravo sada koju ćemo napraviti da premostimo taj problem i da invalidi HVO-a, Hrvatskog vijeća obrane 100% prve skupine, vrate se u ona prava u kojoj su bili i prije. Nije bio cilj da se njih ošteti, nego da se neke, ne znam koji bi izraz drugi upotrijebio, nego lakomce koji su iskoristili Hrvatsku državu za nelegalno bogaćenje, što invalidi, što neki od njihovih zastupnika, odvjetnika. Na taj način 38 milijuna kuna je do sada bačeno, jednostavno bačeno, i to smo spriječili. Nažalost, ovaj problem se pojavio i taj ćemo problem ispraviti, ja sam to rekao. Naravno da je dečkima dugo, sigurno da im je dugo, primjer sada ne može dobiti drugog njegovatelja. Nažalost, to je tako i ne možemo to promijeniti za sljedeća još mjesec, dva dana. Imamo reakciju ovdje, gospodine Milis. Imamo reakciju. Znači, Ministarstvo branitelja 2012. godine donijelo izmjenu i dopunu zakona po kojem poništava, ja mogu reći, potvrde i rješenja izdana od institucije ove države i donosi izmjenu i dopunu zakona kojom se ukidaju određena prava tim ljudima. Dvije godine čekamo izmjenu i dopunu zakona. Prošle godine u 12. mjesecu smo izigrani od strane ministarstva. Bilo nam je rečeno da će se taj problem riješiti. Nije se riješio. Ove godine smo opet pozvani razgovor. Opet ove godine istiga kao i prošle godine. Nije samo pitanje ovaj problem. Pitanje od opskrbnina pa nadalje. I postupak samog ministarstva branitelja. Zar nije čudno, ministre, da ministarstvo branitelja, jedna određena populacija udovice Domovinskog rata, izdaje rješenje o statusu smrtno stradale. Nakon toga, ministar, naša pravna služba je pogriješila, poništava im ta rješenja. Te dotične osobe su ostale na ulici danas. Kaže ministar, pa ne radi se o velikom broju žena, nije bitno. Žao mi je da iskrivljujete činjenice. Dakle, da se do jedne tehničke pogreške se došlo, nenamjerno, ko radi taj i griješi. Sve je ispravljeno, nitko nije na ulici. Dakle, tu su i ministar, molim vas, kako bivši ministar obrazovanja Jovanović i bivši ministar zdravlja Rajko Ostojić su tu učinili sve. Sada je taj pogreška sanirana, jednostavno je tehnička ova pogreška. Ne može biti tehnička pogreška, ministre, kad se radi o ljudima, o ljudskim sudbinama, kao i postotih invalida. Rekli ste da je to džentlmenski sporazum. Nije. Ovo su, gospodine ministre, dokumentacije ovdje koje su izdali institucije ove države. To ne može biti džentlmenski sporazum. Vi u Zakonu o pravima hrvatskih branitelja piše hrvatski ratni vojni invalidi. Vaša formulacija je hrvatski branitelj potvrda ne starije od 6 mjeseci. Ja vas lijepo molim, nemojte ovdje pred hrvatskom javnošću govoriti o tome da se radi o džentlmenskom sporazumu. Tehnička pogreška, ne, pogreška pravne službe Ministarstva hrvatskih branitelja, gdje ste vi na čelu, ministre. I za to odgovornosti nema. Političku odgovornost ne prihvaćamo više. Idemo uključiti i ostale u ovu raspravu. Gospodine Milas, jeli ste reagirati? Slušam vas. Pa htio sam, ali evo, Đuro je već reagirao. Ja mislim da ova naša rasprava ide možda u pogrešnom smjeru. Uhvatili smo se prava. Prava i prava, možda prava nisu ovdje krucijalno pitanje. Što ovdje je ključno? Pa ali kad smo već kod prava, ja ću ipak istine radi reći da nije točno da su neka smanjena. Nekih više uopće nema. Đuro je spomenuo opskrbninu. Dakle, pravo opskrbnine koje su imali ljudi, samci, koji nisu radili iznad 50 godina, više nema. To pravo je prešlo u drugo ministarstvo i ja znam da je određena svota novaca određena za te ljude kako bi im kao jednokratno pomogla. Međutim, to više nije zakon. Ti ljudi ne mogu po kriterijima koji su traženi dobiti minimalnu zajamčenu opskrbninu. Dobro, ali postoji dakle situacija u kojoj, evo, u četvrtak ide rebalans na vladu, reže se sve. Imamo situaciju u kojoj će dobar dio društva osjetiti teret krize i, dakle, osjetiti direktno na svom standardu, na svojim plaćama. Trebaju li branitelji dijeliti tu sudbinu naroda? Apsolutno. Ali mi u ovom slučaju govorimo o ljudima koji nemaju zaposlenja, koji su iznad 50 godina, koji su mahom samci ili još gore, možda imaju obitelj, pa mislim da ta populacija zaista nije baš trebala biti na udaru ne smanjenja, nego apsolutno gubitka prava. Mm-hmm. Gospodine Vidoviću, hoće li biti na udaru gubitka prava u ovom konkretnom slučaju? Ne, neće biti gubitka prava. Dakle, od tih ljudi o kojima priča kolega Milas, 4511 je ostvarilo pravo na zajamčenu mjesečnu naknadu. Ostatak je reguliran kroz Ministarstvo branitelja. Tako da ovo apsolutno ne stoji. Samcima je doista to nešto manje, ali većini, kažem, 4511 ljudi imaju u principu nešto veća primanja, jer imaju sad pravo i na ugrijev, na nekakve socijalne naknade i tako dalje.
Tako da mislim da ovo što kolega Milas iznosi ne stoji, to je 74% od ukupnog broja, njih je negdje oko 6000. Idemo se malo odmaknuti, dakle, do ove pravne regulative od ovih sukoba. Dakle, mi sad imamo situaciju koja je pred ministarstvom u Savskoj, iz dana u dan se pojavljuje prosvjednika, nekako ta situacija sve više postaje dramatična. Vi u četvrtak, gospodine Glogoški, idete prema Saboru, idete na Markov trg, krećete u kolicima ispred ministarstva. Što ćete tamo tražiti? Znači, idemo na trg u Hrvatski sabor. Idemo pokazati hrvatskoj javnosti da predsjednik Sabora, da mu je teško sići u Savsku 66 i razgovarati sa najtežim hrvatskim ratnim vojnim invalidima, ali da će njima očito biti lakše u invalidskim kolicima, na štakama, na protezama, bez ruku, bez nogu, prijeći tih 2,5-3 km do Hrvatskog sabora. Dobro, dakle, imamo situaciju u kojoj vi idete pred sabor tražiti svoja prava, tražiti smjenu ministra. Kritike na vaš račun idu u tom smjeru. Čuli smo potpredsjednika sabora jutros na Hrvatskom radiju, Nenada Stazića, koji kaže da ste vi vojno krilo HDZ-a. Mnogi komentiraju da želite na ovaj način destabilizirati vladu, izazvati nerede i prijevremene izbore. Kako odgovarate na to? Pa evo, ja sam danas čuo isto tako, jedna osoba mi je rekla da mi u stvari ovo radimo u interesu HDZ-a da bi skinuli predsjednika vlade Milanovića kojeg se oni žele riješiti. Pa sad ne znam što je stvarno ovdje. Htjeli ste reagirati? Pa naravno. Pa to je samo jedna u nizu od izjava ovog tipa koje je gospodin Stazić već u par zadnjih godina upućuje prema braniteljima. Ali istini za volju, pa još u vrijeme Ivice Račana branitelji su imali predznak HDZ-a. Dapače, cijela hrvatska vojska imala predznak HDZ-a. A tako i danas. Sjetimo se samo kod preuzimanja mandata za današnju vladu. Gospodin Milanović je rekao da neće biti okretanja glave preko ramena, neće se pozivati na loš rad bivših vlada i tako dalje. Danas imamo nešto sasvim drugo. Svaki neuspjeh, svako obrazloženje nečinjenja kriv je HDZ. HDZ je kriv za ovo, HDZ je kriv za ono. Dakle, imamo nešto sasvim suprotno od onoga što je bilo rečeno, što je bilo obećano. Tako i danas. Branitelji traže nešto na što misli da imaju pravo i zato je kriv HDZ. Pa nije HDZ valjda toliko svemoćan da svako branitelje. Na koncu dođite u Savsku, ja sam tamo otišao. Evo, ministar poznaje, ja mislim, 90% tih branitelja. To su doslovno, apsolutno ratnici koji su se pokazali u ratu. Mislite li da ih zaista neko može manipulirati, da ih neko može izvesti? Na koncu puno njih je i radilo s ministrom, bili su mu savjetnici i danas su mu u upravnom odboru fonda i tako dalje. Dakle, ako imao povjerenja u njih, mislim da bi HDZ mogao s njim manipulirati. Vi ste svi ste se dokazali u ratu. Vi ste bili u HOS-u, vi ste bili u vojnoj policiji, vi ste bili vukovarski topnik, vi ste bili u Vukovaru, dakle, vi ste suborci iz Vukovara, vas dvojica, ministar i vi, gospodine Milas. Kako će ovo završiti, gospodine Matiću? Kad ovakve teške riječi padaju, nekako se ta gorčina akumulira i bojim se da bi moglo eskalirati. Gledajte, ja sam ministar svih hrvatskih branitelja, prema potvrdama ima ih 502 tisuće i svi su dobrodošli u ministarstvo branitelja, to je njihova kuća. Dakle, okidač za ovo je bila ona izjava Bojana Glavaševića, jel se treba vaš pomoćnik ispričati, napraviti prvi korak pa da se nekako nađete na pola puta i da se smiri ova situacija? Gledajte, ja sam na početku jednostavno želio zaustaviti hajku koja je nastala na Bojanu Glavaševićem s obzirom na izjavu, on je imao u Vukovaru predavanje. On je imao predavanje, a iz tog predavanja je izvučena jedna rečenica i na tom kontekstu u kojem je to izrečeno želi ga se razapeti. Idemo čuti tu rečenicu. Jednostavno to ne dopusti. Idemo čuti, ministar, tu rečenicu. Evo, molim režiju da nam je pusti pa da čujemo što je to rečeno. Kako to da populacija koja po svemu, dakle, ujedno ostvaruje preko zakona o pravima branitelja mnoga prava, ne znam, vezana za rad, da ta populacija boluje od PTSP-a. A s druge strane, imamo korpus populacije koja je bila na strani Krajine, koja je izgubila rat, nema prava i nemaju PTSP. Barem koliko mi znamo. Ovo je, dakle, kratki fragment te izjave. Treba li se vaš pomoćnik ispričati i napraviti taj prvi korak pa da stvari nekako se smire? Gledajte, ako ćemo se zbog ovakvih rečenica, zbog iznošenja mišljenja, tu izneseno mišljenje, to je jedno kritičko, jedno sociološko mišljenje, on je sociolog, inače po struci. Dakle, postavio si jedno pitanje. Pa ja se postavim to pitanje, pa svako si to može postaviti pitanje. Jednostavno, zašto i kako hrvatski branitelji koji su pobjedili u ratu, dobili stanove, mirovine, invalidnine, priznati su ovome društvu, imaju, pored PTSP-a i neke druge bolesti, izražene bolesti, dok neprijateljski vojnici koji su izgubili rat,
Srbija ih izdala, Hrvatska ih izdala, nemaju posla, nemaju ništa. Prema našim saznanjima, za sada nemaju taj broj i taj postotak oboljenja koje imaju hrvatski branitelji. Pa to je jednostavno pitanje. Ako ćemo za pitanja biti razapinjani i vješani, onda stvarno se možemo pitati gdje je ova država došla. Gdje ste reagirali? Pa naravno, ja mislim malo drugačije od gospodina Matića. Ja mislim da se mladi suradnik Bojan Glavašić treba ispričati. Mi upravo govorimo o populaciji koju predstavljate. Na koncu predstavljamo mi kao predsjednici udruga. I takva osjetljiva pitanja, takva razmišljanja. Bojan Glavašević je prije svega pomoćnik ministra za branitelje. A tek onda bi mogao biti znanstvenik. Ili je trebao ostati znanstvenik pa ostati raditi posao koji je radio prije nego što je došao u ministarstvo branitelja. I mislim da u najmanju ruku, ako je bilo isprika različitih vrsta, ne znam, našim glumcima, pjevačima, zato što su im branitelji poručili nešto onako, pa smo se ispričavali. Pa o čemu onda bio problem? Da vi kao ministar i Bojan Glavašević kažete, ljudi, oprostite, ako smo nekoga povrijedili, recimo Bojan mogao reći, radi svoga oca ja nikad ne bih nikog od vas povrijedio. Vi ste ono što je za mene predstavljao moj otac. U čemu je bio problem? U čemu je ta težina? U čemu je ta bahatost zbog koje on to nije htio napraviti? To jeste upravo ključ. Dakle, zar stvarno netko može Bojanu Glavaševiću na stranu to, čiji je on sin, to je njemu i prednost u životu, ali i veliki teret, jedno opterećenje u životu. Zar je potrebno jednog mladog čovjeka zbog takve jedne izjave, izvučene iz konteksta, dakle, ovdje smo mi čuli 5 rečenica iz predavanja od preko 20 minuta, zar je potrebno ga razapinjati? Ja sam kao njegov šef objasnio, pojasnio javno njegovu izjavu i jednostavno nisam dopustio i ne želim dopustiti da ga se radi toga razvlači. Dosta mu je ovo. Jedna ljubomora se javlja kod ljudi. Pazite, postavilo se pitanje zašto je on pomoćnik ministra. Kao prvo, za mjesto pomoćnika ministra nema natječaja. Pomoćnik ministra se imenuje, određuje. Mi smo odlučili, ja sam ga predložio, predsjednik vlade ga je imenovao. Što tu ima sporno? Ništa. A kvalifikacije njegove su iznimne. Fakultet, pet stranih jezika. Dakle, zar netko, nakon što je njegov otac bio to što je bio u ratu, jedan od možda 5 ljudi najistaknutijih u Domovinskom ratu, nakon što još uvijek nije pronašao ni baku ni djedu, sad se sumnja u njegovo domoljublje, u njegovo hrvatstvo. Evo, vidi se sada kada se počne izvlačiti, di je njega mama vodila, koja ga je baka odgajala. Onda na nekim onim portalima vidite da ono, do 10. godine ga je odgajao sama Bin Laden. Onda ga je poslije preuzeo. Pa čak mu se sad prebacuje i da mu je profesor Pupovac. Ali to opet nije ni tema večerašnje emisije. Dakle, ako mogu reći ono što je važno, pozivam hrvatske branitelje po ko zna koji put i nastavit ću i dalje. To je moja dužnost, moja uloga i želim to. Oni ne moraju ići sad, čak niti prekosutra, ne moraju ići u Sabor. Njihova kuća je samo 5 metara odande odakle oni prosvjeduju. Možemo tamo se naći, doći će i predsjednici, i ministri, i koga god hoćete, doći će na sastanak. Ultimatumima u kojima se ne ostavlja prostora za razgovor, za dogovor, u istinu nema mjesta. Ja sam stekao dojam, ministre, prošli tjedan je bila emisija, niste došli tada u nju. Razgovarao sam ujutro sa Bojanom Glavaševićem. Stekao sam dojam da on želi doći, da želi govoriti, da želi nastupiti. Je li mu dopušteno da nastupi javno? Gledajte, ja nikome ništa ne branim. Svaki čovjek, svaki punoljetni čovjek, ja ni mom sinu ne mogu zabraniti da kaže što misli, koji ima 12 godina, a kamoli da zabranjujem punoljetnom čovjeku. Ali povod, on je mlad i neiskusan i tako da ga se stavi na vjetrometinu, ne dopuštam u tome. Mladi, neiskusan, pomoćnik ministra hrvatskih branitelja. Meni je žao što niste pogledali cijelu ovu snimku, da onda razgovaramo o tome. A najžalostnije od svega toga je što ministar podržava svog zamjenika, predsjednik vlade podržava svog ministra u tome izlaganju koje ima Bojan Glavašević u Vukovaru. I što stoji u cijeloj snimci? Prepričajte. U cijeloj snimci, što mu znači ono ja ne mogu pokazati, moji prsti ne rade i takve stvari. Dane, točno se vidi. Ovo što je napravio Bojan Glavašević je tamo ciljano. To nije sada, to je točno tempirano u određeno vrijeme. Iza svega ovoga stoje još ovi dokumenti ovdje o kojima ovdje govorimo. Razgovarao sam, možda smo prešli na drugi dio, ali to je ono, zašto se izjednačava žrtva i agresor? Danas nam je jedan čovjek rekao da ne izjednačava se. Agresori već u Hrvatskoj imaju veća prava nego vi. Imamo reakciju, gospodine Vidović. Ovako, gospodine Glavašević. Prvo, gospodina Glavaševog ja poštivam zbog toga što je on dao, između ostaloga, za Hrvatsku. I to uopće nije sporno. Međutim, na ovom jedan samo moram reagirati. Dakle, prvo, činjenica je svaka socijaldemokratska vlada, a bilo ih je do sada dvije,
u Hrvatskoj je uvijek imala ministarstvo branitelja. U međuvremenu je pod ministarstvom branitelja bilo i ministarstvo međugeneracijske solidarnosti i ne znam što sve ne. Dakle, branitelji su bili samo uprava u okviru tog ministarstva. Sad imamo ministarstvo branitelja. Svi branitelji imaju svoje ministarstvo. To je ministarstvo koje ovog momenta vodi Fred Matić. Sa druge strane, jedno hipotetsko, doista pitanje koje je iznio gospodin Glavašević, mu se stavlja, pa mislim čak poprilično neopravdano, na teret. I mislim da on sa tim pitanjem je želio samo potaknuti određena razmišljanja. A ni u kom slučaju ne zastupa bilo kakvu politiku, osim čiste hrvatske politike. Isto tako moram reći što se tiče vojnog krila HDZ-a. Stav SDP-a nije. To je osobni stav gospodina Stazića, on na njega ima. Stav SDP-a nije da su branitelji vojno krilo HDZ-a, jer onda i ja valjda pripada o tom nekakvom vojnom krilu HDZ-a. Dakle, branitelji nisu vojno krilo HDZ-a, ali je činjenica isto tako i da je ovaj, a vidimo to i po stavima koji su poprilično nejasni, da je cijeli ovaj prosvjed motiviran politički. Povod ne postoji. Prvo se krenulo sa ostavkama, pa se ide na ustavni zakon i tako dalje. Povod pravi ne postoji, a cijeli prosvjed je motiviran politički. To je činjenica. Ja ne kažem da iza toga nužno stoji HDZ, ali kao što je rekao i danas predsjednik države, ako i stoji HDZ, legitimno je. Isto tako ja ne pristajem ni na to da su branitelji na neki način izmanipulirani. Nije izmanipulirani. Ljudi imaju pravo osjetiti da im nedostaje dostojanstvo, da im je ovo ok. Ali onda sjedimo u institucije Hrvatske države za koju smo se svi ovdje borili i razgovaramo u tim institucijama. Ne pod šatorima, ne bilo gdje drugo. Samo mogu ja sam malo. Recite mi, rekli ste ministarstvo branitelja. U ministarstvu branitelja su danas i partizani, i ustaše, i četnici, i dobrani, i žandarmerijske postrebe. Lijepo ste nas svrstali, lijepo skupno, svaka vam čast. Ne bi sad tu se vam složio. Gospodine Milas. Pa htio sam reagirati upravo na institucijama. Pa mi svi velimo od predsjednika vlade, države, svakog od nas, da su branitelji svetinje, da su branitelji najjača institucija u ovoj državi. Sutra kad krene kampanja za predsjednika, kad krene kampanja za parlament, isti ti svi ljudi, doći će oni i među ljude i među branitelji, kuda će se, razgovarat će s njima i trčat će s njima. Doći će s njima na svakom kutu. A u čemu je problem doći? Neki dan smo razgovarali o tome. I nama kao saborskim zastupcima koji zastupamo sve te ljude od kojih smo birani, iz cijele Hrvatske su, iz vaše, iz moje izborne jedinice su ovdje. Čemu je proći među te ljude? Pa makar ne mislili kao oni. Ali pitaš što radi? Zbog čega si tu? Pa nema problem. Nitko nema problem među te ljude, ali se radi o poštivanju institucija Hrvatske države. Ne poštivaju institucije Hrvatske države. Ukoliko imamo Sabor, imamo vladu, imamo ministarstvo branitelja, zašto ne iskoristiti onda te institucije koje na kraju krajeva određuju i stvaraju priču oko prava Hrvatskog branitelja? Zašto ne iću te institucije? Doći će u četvrtak u Sabor. Doći će oni u četvrtak u Sabor. Onda se niko ni pitao ni kako će doći i dovesti, ni čime će se predstaviti u Sabor. Ali ja ću vam reći zašto. U ponedjeljak smo pred ministarstvom branitelja. 4 dana. Zar vi stvarno mislite da institucije ove države nisu mogla reagirati u 4 dana. Niti predsjednik Republike, niti predsjednik Sabora, niti vlada. Znači, institucije nisu reagirale 4 dana. Ni na smrti Nevenke Topalušić nisu reagirale institucije. I nakon toga što mi pozivamo na dogovor u naš šator, jer nas institucije prije toga nisu pozvale, da pronađemo odgovarajuće rješenje, tek tada institucije reagiraju. I nam pokušati naći neki kompromis. Dakle, ovdje vidimo ušančene dvije strane. Čini mi se da niko ne pokušava napraviti taj prvi korak, da se smiri situacija, da se ne događaju tragedije, a dvije su se već, odnosno jedna se dogodila, jedna se gotovo dogodila. Dakle, vidimo ide dakle, dan sjećanja na žrtvu Vukovara, ovo će kulminirati kako idemo prema tome danu. Možemo li naći neko kompromisno rješenje? Po mogućnosti da se vaš pomoćnik nađe neku formulaciju koju će se ispričati ako je uvrijedio branitelje, da se pronađe neki elementi, da se možda donese ustavni zakon, da se nađete zajedno i da riješite ovaj problem. Jer ovo ne vodi nikamo. Evo vidite kako je uloga javne televizije lijepa i hvala vam na tome. Dakle, vrata ministarstva branitelja su 24 sata otvorena hrvatskim braniteljima.
imamo urede, imamo dvorane za sastanke, ali ovo što je rekao, rečeno što je rekao gospodin Glogoški, dakle, predsjednik države je bio u šatoru, evo, bila je moja malenkost. Danas niste bili na ovom okruglom stolu. Zašto niste svi došli na okrugli stol? Meni je žao, najprije nisam ni pozvan. Gdje nisam pozvan, neću niti doći, ali ću, evo, lijepo ste ovo rekli, moram i ovo kazati. Dakle, ja sam danas bio na dugo, dugo dogovarenom sastanku u Sarajevu s Međunarodnim komitetom za nestale osobe. Radilo se o jednom važnom projektu vezanom uz naše nestale osobe, koja je meni jedan od prioriteta i, kažem, dugo je dogovaran taj sastanak. Ja sam se ispričao, sastanak je trajao umjesto cijelo do podne, trajao je samo sat vremena i požurio sam nazad za Zagreb. Ja sam tu, dakle, braniteljima sam non stop na raspolaganju. Za razliku od nekih mojih kolega koji su već promijenili 10 puta brojeve telefona, moji telefoni su uvijek isti. Dva telefonska broja, nekoliko godina, dugi niz godina, i ja mislim da nema, skoro da nema hrvatskog branitelja koji nema moj broj telefona i može me nazvati u svako doba dana i noći, hvala Bogu, i subotom i nedjeljom. A i novinarima se javljate treba, kada su emisije zovu? Uvijek se javim. Ja se javim. Skoro uvijek? Skoro uvijek. Ja ne mogu, ovih zadnjih posljednjih dana uho me boli od telefona. Ministre, možete li prokomentirati ovu vašu izjavu? Rekli ste da nećete doći, niste pozvani. Je li tako bilo? Da. Došli ste u šatak sa predsjednikom Republike, niste bili pozvani. Da, došao sam u pratnju predsjednika Republike. Da, rekli ste da ne niste pozvani. Ne na sastanak. Ma nemojte mi, gledajte. Branitelji su preosjetljivi. Ja se bavim tom problematikom od kako sam došao u zarobljeništvo 1992. godine. Branitelji su snažno navikli na jednu vrstu patetike, na onako jedne riječi koje iza kojih ne stoje djela. Ja ove tri godine nastojim to promijeniti iz korijena. Dakle, djela, a ne riječi. Dobro, kod djela, a ne riječi. Svaki od mene će dobiti informaciju istog trenutka što može, a što ne može. Naravno, sve je utemeljeno. Dvije godine smo vas molili. Dvije godine, zar ne mislite stvarno? Recite otvoreno ovdje, da li smo uspjeli u dvije godine pronaći rješenje za ove ljude? Nismo. Tražimo, vi znate... Tražite, pa dvije godine, ministre, prolaze, to su ljudske živote, ljudske sudbine. Ljudi su nam umirali zbog toga, ministre. To je toliko teška definicija koja vodi... Dakle, čuli ste to od mene, ja mogu to ponoviti ovdje. Ja sam bio 9 mjeseci u 3 srpska koncentracijska logora. Ja se zatvora ne bojim. Ali da završim u zatvoru, u društvu Sanadera i ekipe, i da se sjednemo za stol i da ovaj kaže ja sam uzeo toliko, ja sam uzeo volko, ja sam uzeo nolko, a mene bi bilo sramota da kažem da ja sam tu s vama, a ništa uzeo nisam. Ministar, kad ste postali ministar? Tri godine. Tri godine. Znači ove dvije godine. Zašto ste onda nezakonito isplaćivali tim ljudima godinu dana? Kojim? Pa ovima dečkima o kojima govorimo. Isplaćivalo se dok se nije pronašlo rješenje da se zaustavi. Dok niste izmijenili zakon da im ukinete ta prava. Idemo pogledati glas javnosti. Poslušajmo što kažu naši gledatelji koji prate ovo što se zbiva u studiju, koji su odgovarali između ostaloga i na naše Facebook pitanje na stranici HRT Vijesti. Treba li ili ne treba ministar Predrag Matić podnijeti ostavku? Zoran Rijević kaže, prvi put imamo ministra koji je istinski branitelj, Vukovarac i Logoreć, što su branitelji prošli. Ja bih postavio drugačije pitanje. Jesu li određeni branitelji išli u obranu domovine radi povlastica ili domoljublja? Evo još jedno retoričko. Vlatka Bečović, ova nas vlast nije usrećila, ali izabrana je na legalnim izborima. Prema tome, ministar ne treba davati ostavku na zahtjeve s ulice. Cilj im je srušiti vladu. Ako su legalisti i domoljubi, neka to naprave na legalan način u skladu sa zakonom i ustavom. Sljedeći komentar. Stipe Babaja. Stvar smatit ću kao branitelj, ali njemu je važnija fotelja i politika od svojih suboraca. Pitam koga on onda zastupa. Sljedeći komentar, Reza Špehar. Ne znam točno sve, ali kad mene ne bi htjeli da predstavljam one koji su me izabrali, otišla bi sama već davno. Vedran Morin kaže, ministar Predrag Matić treba dati ostavku jednako kao i ostatak vlade. Jer ako im već moral to ne nalaže, onda barem zbog negativne brojke koje im ne idu u prilog. Ako oni misle da nam je dobro živjeti u Hrvatskoj, zanima me onda zbog čega prodajemo sve oko sebe, a plaće i mirovine su sve manje. Nažalost, mnogi ni to nemaju. Vidimo, evo još jedno komentara, Nada Herak. Ne treba i ni u ludilu ne pristati na ucjene tih branitelja koji onako uživaju prevelike privilegije. Dakle, podijeljena razmišljanja naših gledatelja. Nešto kasnije ćemo vidjeti SMS komentare. Vaši komentari ovog što smo vidjeli, krećemo pa ja da... Ja bih samo rekao jednu stvar. Mi nismo išli rušiti vladu Republike Hrvatske, niti nam je to cilj. Da smo htjeli rušiti vladu, išli bi na Markov trg gore. Mi smo došli pred naše ministarstvo, nezadovoljni radom ministra i njegovih suradnika. Sad idete na Markov trg, jel? Idemo u Hrvatski sabor. Ne idemo na Markov trg pred vladu Republike Hrvatske. Znači, mi smo došli pred nadležno ministarstvo, nezadovoljni radom ministra i njegovih suradnika. Da smo htjeli rušiti vladu, odšli bi na Markov trg. Gospodine Matiću. Evo još jedan put. Dakle, i sam branitelj, invalid, logoraš.
dragovoljac Domovinskog rata, neću vječno biti ministar. Zar bi radio nešto, samo logika govori o tome, ne treba ništa drugo, samo logika. Zar bi radio nešto kontra hrvatskih branitelja i izazivao im nekakvu sudbinu koju ću dijeliti ja s njima sutra? Ja sam sada na ministarskoj plaći, još godinu dana izbora, da li ću biti ponovo ili ne, to nebitno. Nećete, ministre, dijeliti sudbinu branitelja, ali vi se jako dobro snalazite kad je HDZ na vlasti i kad je SDP na vlasti. Na što ste mislili kad ste rekli da bi Hrvatska zbog ovih prosvjeda mogla biti izbačena iz Europske unije? Ta izjava je izazvala pravo čuđenje, ministre. Dakle, ja nisam vrhunski intelektualac, niti si prikazujem da sam takav. Govorim jezikom, najnormalnijim jezikom, kako se govori među braniteljima i sve. Dakle, u onom trenutku ogorčenja i razočarenja zašto se ovo događa, ja sam to izjavio. Eto, čuli ste gospođu Tomašić, ona je reagirala iz Brisela, ona to vjerojatno bolje vidi, bolje zna. Dakle, sigurno danas radi toga neće izbaciti, rade i drugi, neke druge stvari, ali bio sam i u Briselu i razgovarao sam o braniteljskoj populaciji i tamo smo pokušali neke stvari riješiti jer će se u budućnosti pri Europskoj uniji, dakle za sada samo od Europske unije samo je poznata Hrvatska kao članica koja je imala nedavno rat na svome prostoru. Međutim, u nekoj budućnosti tu će biti neke druge države iz našeg neposrednog okruženja, ali primjerice Ukrajina ili nešto tako. Razgovarali smo i o tome, željeli smo prenijeti naša iskustva. Mi imamo i dobra i loša, ali u svakom slučaju iskustva koja želimo podijeliti sa našim europskim prijateljima. Gospodine Milas, jeli ste reagirati? Pa htio sam reagirati na ove komentare. Mm-hmm. Pa komentari pokazuju da je ovo društvo podijeljenje nego ikad. Uopće zemlja, dakle, ljudi, branitelji, apsolutno je sve podijeljeno. To dovoljno govori o tome na koji način ova vlada funkcionira, kako radi i do čega je dovela, uopće u kom stanju je cjelokupno društvo. Gospodine mm-hmm. Vidović. Ma dobro, mislim da cijelo događanje, odnosno čitava situacija u Hrvatskoj ima svoju povijest. Ta povijest je dijelom ovog momenta uništena i u Remetincu, nažalost. Prema tome, nemojte prebacivati lopcu neprekidno samo na ovu vladu. Ja ne kažem da je sve krasno i bajno, ali ono što radi ova vlada u svakom slučaju to je da pokušava uvesti red i da je u tome i uspješna. Sa druge strane, jasno se pri tome daju razna nezadovoljstva. Našim građanima je teško, jasno da je teško, kriza je posvemašnja, ali tu krizu nije uzrokovala ova vlada. Ako mi dozvolite samo nešto. Slušam. Sad ću vaše argumente izbiti kad kažete da stoji politika iza toga, da je HDZ iza nas ili sve. Poslušajte sad ovo. Probna primjena jedinstvene liste funkcionalne sposobnosti. Zagreb, 23. rujan 2010. godine. Znači, za vrijeme HDZ-a. Ono što je HDZ započeo, SDP nastavlja. Tako da vas molim lijepo, ovdje za nas stoji politika i HDZ nije točna. Ovdje sada javno iznosim. Hrvatska demokratska zajednica počela je sa primjenom jedinstvene liste, probnom primjenom jedinstvene liste. Znači, jedna je stranka započela, gospodine, druga je nastavila. Tako da vas molim, nemojte govoriti o tome da je za nas stoji HDZ. Gospodine Glavoški, znači, oni su započeli, vi dovršavate. Vi mene niste pažljivo slušali. Jesam. Tako. Dakle, ja to nisam ni izjavio. Upravo sam rekao suprotno. Ali sa druge strane priča, jedni počeli, drugi dovršili. Mislim, isto tako da ni to nema baš nekako veliko uporište. Ništa mi ne dovršavamo što je HDZ počeo. SDP ima vlastitu politiku, ova vlada ima vlastitu politiku. Prema tome mi ne dovršavamo ništa što su... Idemo pogledati još komentara naših gledatelja, neke od SMS komentara koji su stigli tijekom emisije. Poštovani, kako je moguće da su hrvatski branitelji i pripadnici HVO-a odlikovani spomenicom Domovinskog rata? Članovi obitelji branitelja koji su izvršili samoubojstvo kao posljedicu sudjelovanja u Domovinskom ratu nemaju prava na obiteljsku mirovinu. Evo jedno konkretno pitanje za Dramatića. A sad ovaj SMS nećemo vidjeti jer je izvan gabarita ekrana. Zakon o hrvatskim braniteljima je pretrpio nekoliko izmjena i vladama HDZ-a i SDP-a. Političari inače preko branitelja skupljaju jeftine političke bodove. Što da pričamo, mi ponosni hrvatski branitelji daleko od svjetla pozornice. Pa, gospodo političari, pogledajte realnost oko sebe. Imamo vremena još za jedan SMS. Može li agresor dobiti PTSP zbog zločina koje je namjerno i svjesno počinio? Ili je definicija PTSP-a reakcija traumatski događaj koji je doživio hrvatski narod? Gospodine Matiću. Pa ne znam šta bih na ovo rekao, evo na ovo zadnje. Dakle, posttraumatski stresni poremećaj nije ekskluzivitet Domovinskog rata, on se zove zato posttraumatski stresni poremećaj
i može ga imati svatko. Ako se aludira na zakon koji sad želim spomenuti, koji će ova vlada raditi u sljedećoj godini, to je zakon o civilnim žrtvama Domovinskog rata, još jedan put za sve dušebrižnike, a i stojim iza toga, počeće, taj zakon počinje s rečenicom. Prava koja proizlaze iz ovog zakona ne mogu ostvariti one osobe koje su na bilo koji način sudjelovale u agresiji na Republiku Hrvatsku. Tako će stajati u početku. Dakle, time smo samim eliminirali sve. I onda još dodatna rečenica koju sam mogao reći na početku. Gospodin Glogoški mi je, kad sam bio s predsjednikom, rekao da smo izbacili jedan zakon. Naravno, ja nisam Nobilo ili neko da mogu odmah u glavi imati sve zakone. Nismo izbacili tu odredbu, pripadnici neprijateljskih postrojbi i njihovi pomagači ne mogu nikakva prava ostvariti, a onda smo se dosjetili da i sam naziv zakona, Zakon o pravima hrvatskih branitelja, dakle, u tom zakonu prava ostvaruju hrvatski branitelji. Pilot Croatia Airlinesa ne može doći ostvariti prava iz tog zakona. Gospodine Glogoški, kako će ovo završiti? Je li moguć neki kompromis? Je li bi vi primili ruku iz pomirnicu iz ministarstva, sjeli za stol i probali riješiti ovo zajedno? Postoji kompromis. Ostavka ministra, zamjenici i pomoćnika. Idemo razgovarati o Ustavnom zakonu o pravima hrvatskih branitelja. Hvala vam lijepa svima na gostovanju večeras u Otvorenom. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Kasne vijesti možete pogledati na HRT4 od 23 sata. Laka vam.